radove konačno na izgradnji novog dječjeg vrtića u Odranskom Obrežu. Kažem konačno jer je ideja da se ovdje napravi dječji vrtić krenula još 2013. godine. Znači, trebalo je 9 godina da se to konačno i dogodi. Evo, ponosan sam da će se danas zapravo započeti prva faza koja je zapravo rušenje ovog starog objekta koja će trajati nekakvih mjesec dana, a nakon toga i gradnje novog objekta na istom mjestu. Novog objekta o kojima ste već dosta čuli, znači to su moderne zgrade dječjih vrtića koje nisu samo onda dječji vrtići, nego u popodnevnim i večernjim satima dvorane koje imaju poseban ulaz, služe zapravo kao mjesta susreta za različite programe, za različite potrebe cijele lokalne zajednice. Tako da će ova zgrada imati multifunkcionalnu ulogu, ko što je ideja svih suvremenih vrtića. Na taj način vrlo slična je zgrada dječjeg vrtića u Kašini, koji smo započeli, otvorili radove prije nešto više od mjesec dana. Isto tako će imati jednu multifunkcionalnu dvoranu, tako da to je sad jedan standard s kojim krećemo u izgradnju novih dječjih vrtića diljem Zagreba. Uvijek je posebno ugodno držati govore povodom početka nečega, jer je to uvijek veći i novi korak prema daljem razvoju. Početak radova izgradnje ovog vrtića, početkom radova ostvaruje se dugogodišnji san žitelja Odranskog Obreža. Ovaj novi suvremeni vrtić bit će dio jedne dobre, čvrste i kvalitetne obitelji, a to je dječji vrtić Botinec. Dječji vrtić Botinec otvoren je daleke 1972. godine. Kroz godine se širio i danas je to vrtić koji radi na 4 lokacije sa 22 skupine, nadam se od 1.9. i sa 23. Radi se o objektu koji će niknuti ovdje na mjestu ovog starog objekta koji će se ukloniti i koji neće biti jedna robusna monovolumenska zgrada, nego nešto što svojim oblikovanjem se mimikrira, da tako kažem, u okoliš i imitira mjerilo i oblikovanje okolnih obiteljskih kuća. Ali još je zanimljivija i dispozicija, funkcionalna dispozicija ovog vrtića. U prizemlju su tri jedinice, prije vrtića.